Good day, dear people. How do you do? Ruturututu. Imate li zime ili imate vrućine? Od danas pušite li što? Ima li što da fumarite poja kafića ili što? Ili pijate onu pjesmu, onu čuvenu, to bi treba da bine, lele što se ne ubih ispod one kruške. To bi binula himna forma ideale. Čitam jučer na ovizi internet geodizije i bez njega da idiš u ove nojne, veli kako se pojedinici žale ako radnici na primorje pođe kad ne operu ruke pošijen toaleta, pa to izigrave moderne ove dame što su do skoro što im je međed binuo rika im je pod prozor mjesto alarma ili što im je krava binula jedinizi drug i onda ili na primjer što ima aftershave jedan od ovo kajem bi krava se popočkila i to je bilo kao jedan miris ka Nivea ili ka tako to većini tako to. A Bogu me nije ni čudo tijema radnicima te su na primorje da im stave da ne rečem što, pošto da je Bog tamo ima fino smješta, imaju idealne forma, ideale na gajba da ti fino ležiš, drži ti ka držač za krevet fino ili na primjer ovamo imaš fino jedna struja da te udari, jedna žičica mala, fino, ako se okuplješ, ako ne okuplješ, to ima veze. Uzmi ti za svaki slučaj sa sobom jednu robu za ukop. To je za svaki slučaj. Onda, na primjer, ti se dešava, na primjer, da pojedini pečeni, što su, kao što sam rekao, u klen su došli i kako, dođu ti, na primjer, pa reču radnicima, na primjer, smeta ga, mora bradu da obrije, na primjer, te drže navodno ugostiteljske hotele, gdje elitna mjesta drže i tako to. Na primjer, imaš momaka što imaju brade ili što, na primjer, brkao ili fazonirano ili dugačku kosu, mjetnici ili tako to, nešto na tu foru i onda im izi reču za 200 eura mora da ide ka na goli od tog da je krenuo ili tako nisu ni u Auschwitz da bi ga do glave da ga briju, na primjer, jer u nenormalne zemlje, jer mi smo normalna zemlja, da se razumijemo ljudi, njemu nije važno ako ti ideš i u tange, ili, na primjer, ako imaš, na primjer, da se imaš ka bradu, kao iz ipopoji do zemlje, njemu nije važno kako si ti obučen, njemu je važno samo kako ti činiš rabotu, jesi li ti pošten čovjek, jesi li ti primjer čojstva i junaštva u današnje vrijeme, što znači u današnje vrijeme ti to znači ako si ti fukar, ako si ti špijun, ako si ti lopov, ako si ti tako dalje. To su ti moderni primjeri čojstva i junaštva. I normalno, ako znaš koga da zajebeš iz X1, tu ti je, ljudi moji, tako da to njih samo zanima. Njih ne zanima jesi li ti Crnogorac, jesi li ti Srbin, jesi li ti musliman, jesi li ti Bošnjak, jesi li ti Afganistanac, jesi li ti Marsovac ili tako u tom smislu, to njega ne zanima. Njega samo zanima da si ti častan, da si ti pošten, da on tebe ne dira, tvoje nešto privatno svoje, jer svako od nas ima neče svoj lični identitet. Lični svoj pečat što ima nešto svoje, kao naprijed ovo što imamo u krpu ispod ove pletenice. To je sve koliko jedan, svako original ima svoj. Nema potpuno istoga čovjeka. To bi se složili ovi čuveni izi psiholozi. Ali ne, kod nas moraš da si samo ako si copy-paste. Pričam jedan drug, na primjer, on je kukavac, ima je brke fino, ima je bradu ovako fino fazonirano, nije pušta ka sibirski berberin ili tako to, ili ka drvošeće da su krenule. I on je pasao na jedno mjesto koje se svake od jedan put renoviralo. Normalno, binulo je tu zelenila i starinskoga od ko zna kad je. I to je zasmetalo novu kompanijima i to je samo jedna proradila ona motorna rn. I ti platani su panuli kao iz X1 i svake kad je pasaš tamo, to je osjećaj kada si na interno odeljenje. Sve koliko bijelo, sve koliko, ali to je fancy, nemojte zajebati. Tako da moramo i riječi fancy, jer smetale su toga, naprijed, ako bi sjeseni malo što će to lišće mora da pada, ne može ono do vijeka da stoji. Ka isto što čovjek ne može da vijeka binuma, s godina mora i pođe koja sjeda, kao što se i mene vidi, no više nije ni čudo. Tako da narode ko pretekne neka zbori i budući ugostitelji i tako, to i ja kao što se borim ako su online stand-up komedijom,
puštite ljude, nek imaju ta svoj lični pečak. Kako bi ti rekao, na primjer, ne znam, ili dojde ti, ili Turčin, ili Maležanin, ili tako nešto što imaju, ili Indijac, na primjer, što ima one turbani i ono, a hoćeš da fino bi da zaradiš u paru od njega i ti da mu rečeš da to okine i da ide ka cufo, potpuno da ide obrihten ili tako u tom smislu. Svako ima svoje, a već da ne pričamo o tome što se priča kako neugučije, to nije neuguči, tako da nama su ove moderne pijačice, to su elitne pijačice, da se razumijemo, jer nama su uzor parovi, zadruga i tako to, na primjer, vojdeš kod nekoga, to gledaš, to sve koliko zna, ko je ko, gdje, što je ko, s kijem je lega, s kijem, i nije ni čudo, nemojte se čuditi, majke i roditelji čas izuzecima. Djeci ima 10-11 godina što već u postelju liga. Imaju koga Bogu hvala za uzore, pa što ćeš? Jer ovako ljudi kao što se ja, naprijed, to nije popularno, to nije medijski, to nije, jer ja sam odrasao uz Branka Kockicu, uz Branka Radičevića, uz Njegoševe stihove, uz ove naše crnogorske izvorne pjesme su čim se ja svakodnevno borim. I kao što sam rekao, neđe drugo bi im drugčiji bino status, no ovako borim se, pa neđe mora je upaliti. Jer što je li stara naša bi pregavcu Bog daje mahoj. Tako da ja završajem samo s jednom starom, pošto danas neću je cijelo pijano, samo ovo za ove, pošto više nema pušenja u zatvorene prostorije, jer do 20.000 eura, a eto i taman lijepo, što? Super, taj koji kazni i ti što binu te pare raspoređeli, fino mogu uzeti jednosoban stan na Cetinje do 20.000, pa da i Bog veseli, da se lade fino, oni ljeti fino, što? Taman lijepo. I fino zimi, ako su kad je su izi praznici, ovo kad je ono, na zdravlje, na zdravlje, na zdravlje, kao ono lutke na navijanje, ono, da prenoće 3-4 dana, i to ti je to, tako da, dođe mi da s najviše planine, u duboko more skočim sad, čini se, lakše bi mi bilo tad. Hvala ti Zorane Kaleziću za ovu pjesmu, jer ovo je pjesma koju bi trebali fino da narod, kad im se neđe ide fino i onda kad vidi kolike su cijeni i kako se što raspolaže, fino stijem, brate mili, da završi posao. That will be it for it i neka vi je na zdravlje antipušački dan, pa ko pretekne neka zbori i uz pjesmu neka rumori. A isto se nadam da neće mnogo se to zadržati, da neće zaživjeti, jer kao što sam na prošli iz Live rekao i u online stand-up, Crnogorcima je u krv da fumare. Tako da još oni izi stari izi Crnogorci, uzmite Vlada Buhovca, njegovu onu fotografiju, to je skicu što je on crta, pa ćete vidjeti Crnogorca s onom ogromnom simsijom gdje puši onom muštiklom. Saki, možda, ja bi samo dodao nama, na primjer, da mu stavim još samo 20.000. Eto, toliko. Ništa više. Au revoir.